Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu. Ovdje smo imali zanimljiv susret s ministrom vanjskih poslova Švedske, Carlom Bildtom, dakle zemlje koja će u srpnju preuzeti predsjedavanje Europskom unijom. Naravno da smo razgovarali o učlanjenju Hrvatske u Europsku uniju. Gospodin Bildt je izrazio nadanje da će Hrvatska što prije okončati pregovore, pripremne pregovore za ulazak u tu organizaciju. Carl Bildt je u Washingtonskom centru za razvoj demokracije Carnegie govorio o prioritetima Europske unije. Upitali smo ga za komentar nakon što je hrvatska vlada prihvatila prijedlog Europske unije o arbitriranju u graničnom prijeporu sa Slovenijom. Odgovorio je da je riječ o kompliciranom pitanju te da Švedska zajedno s Češkom i Francuskom u potpunosti podržava plan Olli Rehna, plan kojeg naziva kompromisnim, konstruktivnim i dobrim. Taj prijedlog može dovesti do rješenja problema i, što je vrlo važno, može pokrenuti pregovore glede ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pozdravljam bilo koga tko podržava Rehnov prijedlog, a ne bih u ovom trenutku želio ići u podrobnosti. Drugo pitanje za gospodina Bildta je bilo koliko je ulazak Hrvatske u Europsku uniju važan i mogu li se pripreme obaviti u vrijeme predsjedanja Švedske, to znači do kraja godine. Mislim da je primanje Hrvatske u uniju važan proces. Važan je za Hrvatsku, ali i za ostatak zemalja u regiji. Demonstrira europski put od zemalja središnje Europe koje su već unutra do Zapadnog Balkana. Postoje još neke važne stvari koje se trebaju riješiti s Hrvatskom i nije samo granični prijepor sa Slovenijom prepreka. Nadam se da će biti moguće ubrzati proces primanja Hrvatske u Europsku uniju. Doista želim da se pregovori mogu okončati do kraja ove godine. Hoće li to biti moguće, ja ne znam, ali nadam se da hoće. Carl Bildt je naglasio kako proširenje Europske unije nikada nije išlo bez problema, da je uvijek neka zemlja koja je već član imala nešto protiv neke koja je kandidat za učlanjenje. Jedna od zemalja koja je izrazila želju za učlanjenjem je i Bosna i Hercegovina. Učlanjenje u Europsku uniju zahtijeva ispunjenje uvjeta, a odluka se donosi u Briselu. Moramo biti uvjereni da je državna struktura zadovoljavajuća za učlanjenje. Sve dok se uvjeti ne ispune, neće biti ni učlanjenja, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za bilo koju drugu zemlju. Ono što smo rekli ljudima u Bosni je, sada je to vaša zemlja, ne naša, nego vaša. Morate doći do vlastitih kompromisa kada je ustavno uređenje u pitanju. Međutim, ljudi previše očekuju od stranaca, premalo od sebe samih. Smatraju da će stranci reformirati ustav. Neće, to se neće dogoditi jer to nije način kako se gradi država, kazao je za Glas Amerike švedski ministar vanjskih poslova Carl Bildt.